uoči svečanog obilježavanja Dana grada Gline, koji se u Glini slavi 6. kolovoza na obljetnicu oslobođenja od srpskog agresora, odana je počast palim hrvatskim braniteljima polaganjem vijenaca kod spomen obilježja Suza. Spomenik je 2015. podignut u znak sjećanja na 392 hrvatska branitelja i civila s glinskog područja poginula u Domovinskom ratu. Svečanom polaganju vijenaca u povodu Dana grada, Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja nazočila su brojna izaslanstva. Među ostalim sisačko-moslavački župan Ivo Žinić, ministar branitelja Tomo Medved, kao i izaslanstvo grada Gline predvođeno gradonačelnikom Stjepanom Kostanjevićem. Obilježavanje Dana grada nastavljeno je svečanom sjednicom u Hrvatskom domu, koje je nazočila i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Bila je to prigoda za istaknuti niz glinskih projekata. Besplatne udžbenike za sve učenike osnovne škole, stipendije srednjoškolcima i studentima, jednokratne novčane naknade za novorođenčad, troškove stanovanja, pogrijeva, prijevoz učenika. U tijeku je izgradnja reciklažnog dvorišta u vrijednosti od 4 milijuna kuna. Zajedno sa općinom Gvozdi Topusko u tijeku je provedba projekta Glina Topusko Gvozd za čišći okoliš u vrijednosti od 300 tisuća kuna. Isto tako zajedno sa općinama Dvor, Topusko i Gvozd u tijeku je projekat širokopojasnog interneta u vrijednosti preko 5 milijuna kuna. U tijeku je rekonstrukcija Glinskog parka vrijedna 6,5 milijuna kuna, rekao je gradonačelnik, te najavio projekt aglomeracije Glina vrijedan 250 milijuna kuna, kao i projekt obilaznice vrijedan preko 20 milijuna kuna. Da nije bilo hrvatskih branitelja koji su nošeni vrednotama zajedništva, ljubavlju prema domovini, ustrajnošću i požrtvovnošću, to su vrednote koje su nam i danas potrebne na političkom, gospodarskom, obrazovnom i kulturnom planu. Sve to ipak ne bi bilo moguće da nije prihodila oslobodilačka operacija Oluja, s kojom su ostvareni preduvjeti za mir, slobodu i slogu hrvatskog naroda. Vidjeli smo kako se radi u gradu Glini, koji sve projekti su provedeni, koji će biti još provedeni u ovom razdoblju. Upravo je to zalog opstanka na ovom području. Treba otvoriti radna mjesta, treba otvoriti mladima budućnost i perspektivu. I upravo se to radi i u Glini, i u Županiji, i u našoj Hrvatskoj. Svečanost je bila prigoda za uručenje plakete počasnog građanina grada Gline generalu Mladenu Markaču, dok je predsjednica Republike podsjetila kako je Glina najtragičniju sudbinu doživjela u Domovinskom ratu. Prošle su 24 godine od završetka Domovinskog rata, ali masovna ubojstva, mučenja, logor, progon, razaranja i četverogodišnja okupacija ostavili su bolne rane na licu grada i u srcima ljudi. Oprostili smo mnogo toga radi mira i budućnosti, ali ratne zločine moramo istražiti i procesuirati do kraja. Zato nadležna hrvatska državna tijela imaju trajnu zadaću istrage i kaznenog progona počinitelja ratnih zločina. Često puta čujemo pitanje o ratu. Kakav je vaš rat bio? A mi onda s ponosom možemo odgovoriti. Naš rat je bio politički opravdan, bio je vojno besprekorno izveden. I ono što najvažnije, bio je moralno čist. Pa onda svaki Hrvat može biti ponosan na ove riječi. Uslijedilo je svečano otkrivanje i blagoslov spomenika u čast prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, djelo kipara Ivana Fiolića. Ja bi se ovom prilikom zahvalio svima onima koji su potpomogli da nam prvi hrvatski predsjednik i vrhovni zapovjednik dobije svoje mjesto u hrvatskoj Glini. Prvi predsjednik više nije samo prvi predsjednik, nego je on simbol stvaranja hrvatske države, simbol hrvatske slobode, samostalnosti, simbol hrvatske pobjede u Domovinskome ratu. Otvorena je potom spomen soba Logor Glina u glinskoj kaznionici, a visoki uzvanici obišli su i mjesto predaje 21. Korunskog korpusa srpske vojske i pobjede hrvatske vojske kod tenka u Gornjem Viduševcu.